Radi se zapravo o compliance-u, o usklađenosti sa preporukama koje su izdane prije nešto više od godinu dana. Dakle, danas će Hrvatska zapravo saznati da li je ili nije postupila u skladu s preporukama. Činjenica je da to vjerojatno Ministarstvo pravosuđa već zna. Nažalost, mi ne znamo s obzirom da mi nemamo nikakvu komunikaciju vezanu to s Ministarstvom pravosuđa. Ali činjenica je da će to sad danas oni saznat. Kada ćemo to mi kao javno saznat ne znamo, s obzirom da zadnji izvještaj od GRECO-a se prevodio nekoliko mjeseci. Ja se nadam da će se ovaj puta požuriti, a s obzirom da je zakon između dva čitanja i mislim da bi izuzetno loša poruka bila da možda naknadno dobijemo neke poruke od GRECO-a da zakon je loš, a da smo ga mi u međuvremenu dva tjedna prije donijeli, tako da, evo, povjerenstvo će nastojati požuriti taj proces što prije komunicirati s Ministarstvom pravosuđa da vidimo gdje smo s našim zakonom. Ono što mogu reći kao predsjednica povjerenstva je da, s obzirom na preporuke koje stoje u evaluaciji, petog kruga evaluacija GRECO-a i s obzirom na zakon koji je sada u proceduri, iskreno bi me začudilo da dobijemo pozitivnu ocjenu i da smo ispunili preporuke, jer to se naime iz zakona ne vidi. Svatko tko zna čitat izvješće GRECO-a i zna čitat naš zakon, mislim da mu je poprilično jasno da one preporuke koje su bitne nisu ispunjene, a da li jesu ili nisu, u konačnici to ćemo vidjeti kad samo izvješće GRECO-a dobijemo, odnosno to nije ni izvješće, to je zapravo odgovor na to da li smo uskladili se ili nismo sa preporukama.